ispalo da ga nije lažno prijavio predsjednik sabora, a lažno ga je prijavio. Jer policija ne bi došla po čovjeka koji je predsjedniku ovoga sabora spomenuo njegov naziv. Dakle, predsjednik sabora je morao reći nešto ozbiljnije, tipa prijetio mi je. Dakle, on je zezanciju živio kao prijetnik. Čovjek je išao na policiju. Sve ove poruke, dakle, o tome kako se radikaliziramo, ovo, ono, dovode do toga da na kraju jaja, kokošija postaju balistički faktor. Dakle, ljudi se radi toga privode. A ja čak se ne sjećam da je u hrvatskoj politici itko osim jednog davnog ministra financija bio pogođen ili gađan jajetom. I za šprican majonezom kupovac tu na dolazi. Dakle, to uopće nema u hrvatskoj politici. Vrši se pritisak na represivno kazneni sustav da postupa. Šta radi policija? Igra liniju manjeg otpora. Ministar unutarnjih poslova, čovjek koji inače jako pazi svoje noge i pazi šta će i kako će reći, jučer mora braniti pred hrvatskom javnošću i pred činjenicama koje su neumoljive. Šefa kabineta Plenkovića, koji je lažno ispunio prebivališnu prijavu. Policija bi ga trebala prijaviti po službenoj dužnosti. Da li DORH-u ili ili za prekršaj. To sad i ne znam. Ali to je delikt, to je kažnjivo djelo. A mi slušamo o tome zamjenu teze kako je on lobirao za Hrvatsku. Nije lobirao za ravnogorski klop, Draže Mihajlović. To je već napredak. Dakle, ja te pitam jedno, ti mi govoriš deset. Nije silovao, nije opljačkao, znamo da nije. Ali dalje lopio. To je lopovo. Taj stan košta 1000 eura mjesečno. Tu na ovom mjestu. I ne treba ti auto, ideš svugdje pješko. Dakle, ljudi za to plaćaju najamninu. Dižu kredite za stan. Dakle, taj prihod nemaju. Razlika između imanja i nemanja je ogromna. To je sve o čemu u životu govorimo.